Susret ministranata Zadarske nadbiskupije održan je u svetištu Svete Nediljice u Vrani. Misno slavlje za vanjskim oltarom u masliniku ovog svetišta predslavio je don Tomislav Dubinko, župnik župe Svetog Ante Padovanskog na Smiljevcu u Zadru. Susret je okupio 250 sudionika, od toga 200 ministranata iz župa Zadarske nadbiskupije, predvođenih njihovim župnicima. Don Tomislav je u propovjedi istaknuo da je ministriranje velika služba, čast i odgovornost. Potrebni su poniznost, poslušnost, čistoća duše te strahopoštovanje prema Isusu u svetohraništu. A ministrante smo pitali zašto vrše tu službu. Vidio sam prijatelja kako ministrira, pa došao sam na jednu misiju i odjednom sam odlučio želim ja biti ministrant. A kako se osjećaš dok ministriraš? Pa... dobro, ono, ima osjećaj kao ono sada da služim Isusu i na oltaru. Ono, rekao sam ono, prijateljima, ja sam ministrant i to sve, pa sam ih pozvao da dođu. Dođite na susrete ministranskih, zajedno ajmo igrati nogomet i služite u crkvi. A želim služiti Isusu i Bogu, kad ministriram osjećam se lijepo, smireno i uživamo igrajući nogomet skupa s Isusom, zapravo, da. Pa da bi pomaga popu i da bi nosija križ i to i da bi služao svetu misu. Zato što želim da imamo misu, da moramo, da mogu pomoći svećeniku, da možemo više pričati s Bogom. Zato jer želim biti bolji čovjek i želim pomagati svećeniku. Jedan duhovni odgoj koji se dobije služenju kod oltara niko ne može nadomjestiti na bilo koji drugi način i to je ono što ne samo zbog možda mogućih duhovnih zvanja koja se rađaju upravo u tim godinama koje su pogotovo uz službu oltara gdje osjeti se, evo i svi mi vjerujem smo osjetili upravo duhovni poziv služeći uz oltar, tako da ne samo to nego kažem upravo osjetiti Boga služeći mu na oltaru. To je ono najljepše što mogu doživjeti i što vjerujem pamte čitav život i poslije svih ovih događaja. Jer prije svega oni su poslužitelji na oltaru, oni svećeniku, no najvažnijem dijelu ovoga u Euharistiji, ono središtu naše ovoga vjere, oni poslužuju. Tako da mi je to jednostavno iznena radost. Potovo kad idemo da nas sve teže doći do djece, evo da još uvijek se mladi javljaju, naša djeca, da poslužuju kod oltara. Mislim, tako jako važno je na razne načine, možemo ih možda potaknuti koje budućnosti budu razmišljali u pozivu, može im to biti jedan poticaj ovoga za ministriranje i prema dalje njihovo možda i duhovno pozivu ako se rodi. Vjeroučiteljice Lucija Franić i Ivana Viduka održale su prigodnu katehezu kojom su ohrabrile služenje ministranata u pomoći župnicima za oltarom. Sam Krist je naučio svoje učenike što znači služiti, posebice gestama na posljednjoj večeri, a onaj koji želi služiti Kristu, prvo Kristu, a onda evo svećeniku i samom oltaru, je onaj koji mora biti baš pravi Kristov učenik. Pa evo malo smo izezali naše ministrante, jer udovoljavaju tim kriterijima danas da bi evo bili tu kao ministrantići. Nakon svete mise, djeca su sudjelovala i u sportskim i kviz natjecanjima. Susret je organiziralo Povjerenstvo za duhovna zvanja i ministrante Zadarske nadbiskupije, a zadnji susret koji je okupio ovako velik broj ministranata održan je na istom mjestu prije 10 godina.